Evo, danas smo se ovdje okupili da obilježimo dan naših branitelja. Ovdje se nalazimo na trgu svim žrtvama kroz povijest, širokobriježnim žrtvama koji su dali život i koji su dali živote za hrvatsku stvar i hrvatsku slobodu. To radimo već dugi niz više godina. U sklopu svibanjskih sjećanja obilježavamo ove događaje naše koji su obilježili u zadnje vrijeme, a među njima je svakako i smrt Gojka Šuška i zaustavljanje tenkova, i branitelji su odabrali ovaj datum za svoj dan. Prije tri dana u Zagrebu je obilježen i mi smo ovdje nešto isto radili. Obljetnica, 25. obljetnica smrti našega ministra Gojka Šuška, a kad govorimo, spominjemo ministra Gojka Šuška, ne zaobilazimo svakako i dr. Franjo Tuđman, jer to su ljudi koji su pokrenuli ovu povijesnu lavinu koja je kasnije stvorila ovo što je se dogodilo, stvaranje Hrvatske države i stvaranje slobode i na ovim našim prostorima. Bio sam svjedok u Zagrebu i u tom prikazu Gojkova relativno kratkog života, 52 godine, i moglo je se vidjeti kako je čovjek cijeli svoj život posvetio toj borbi za hrvatsku slobodu i kako je ispunjen napustio ovaj zemaljski život. I svakako to je bio Gojko, jednostavno sve ono, i oni ljudi koji su ga osporavali, vrijeme je učinilo svoje i pokazalo se kako je bio uvijek na pravom putu i kako je ta njegova borba imala smisla. A ja mislim da svi naši branitelji, ovo što je se dogodilo nije uzaludno, i ove žrtve 84 naše nisu uzaludne. Hrvatska, stvorena je slobodna Hrvatska, samostalna Hrvatska država. Mi smo dobili smo slobodu. To je svakako nešto što smo i želili u samim početcima, iako nismo u politički i nismo zadovoljni, ali čini mi se da naša ustrajnost i dosljednost naše politike da ide k tomu da ćemo u konačnici biti i politički zadovoljni u smislu ostvarenja naših prava kad su u pitanju kao hrvatskog naroda. Mislim da i samo stanje na ovom prostorima u Hercegovini, pa tako i širokom Rijegu, kroz ovih 30 godina je značajno napredovalo u svakom pogledu, i gospodarskom i sportskom i kulturnom i tako dalje, ali naravno da nemamo pravo da budemo, da se previše hvalimo, nego imamo obavezu radi ovih ljudi koji su dali svoje živote i dijelove tijela, i ovih ljudi koji su živi, koji su se borili za ovu našu slobodu. Imamo obavezu da maksimalno radimo, da zadovoljimo potrebe našeg naroda u širokom Rijegu i u cijelom i svim prostorima gdje živi hrvatski narod. Ja sam uvjeren da ćemo iz godine u godinu i tu postići rezultate koji će popraviti stanje i u svakom pogledu. Evo, ja još jednom želim se zahvaliti našim braniteljima, a zahvaliti se obiteljima poginulih branitelja, i želim im čestitati još jednom dan branitelja, i svakako da to treba i dalje gajiti ovakve stvari. Živjeli, hvala!